primariusu Aleraju, a sada je vrijeme i za onaj najsvečajniji dio današnjeg obilježavanja 50. obljetnice Hrvatskog epidemiološkog društva. Ponovno pozivam primariusa Miroslava Venusa, predsjednika, ali i tajnicu društva Ivo Brkić-Biloš, da svečano uruče zahvalnice zaslužnim članovima i partnerima Hrvatskog epidemiološkog društva, odnosno kao što smo čuli, predsjednicima i tajnicima. Čuli smo već da je društvo osnovano 1975. u Školi narodnog zdravlja u Zagrebu, dakle 24. lipnja 1975. Ne znam točno u koliko sati, ali mislim da možemo stvarno reći točno bilo prije 50 godina. I sve to na poticaj profesora epidemiologije na Medicinskom fakultetu u Zagrebu, profesora doktora Zlatka Benčića, koji je na tom sastanku izabran za prvog predsjednika, dakle tadašnje epidemiološke sekcije Zbora liječnika Hrvatske. Bio je predsjednik do 1980. godine i međunarodni ekspert za koleru i bakterijske bolesti. Zahvalnicu će u ime profesora Bošića primiti njegov sin. Prvi tajnik tadašnjeg društva je bio dr. Teodor Manhalter, koji će također dobiti kasnije i ovu zahvalnicu. Tijekom 50 godina postojanja na čelu društva bili su neki od naših najuglednijih epidemiologa. Od 1980. do 1984. godine predsjednik društva bio je profesor Ante Hrabar, ravnatelj Zavoda za zaštitu zdravlja, to je današnji Zavod za javno zdravstvo, graditelj Hrvatske higijensko-epidemiološke mreže ustanova. U ime profesora Hrabara zahvalnicu će primiti sin Igor. Od 1984. do 1988. godine predsjednik je bio profesor Berislav Borčić, dugogodišnji voditelj Središnjeg epidemiološkog odjela u Hrvatskoj, jedno vrijeme i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, poznati znanstvenik na polju prirodno-žarišnih antropozoonoza, kreator razvoja nacionalnog programa masovnog cijepljenja, njemu će također nagrada, odnosno zahvalnica biti, odnosno članovima obitelji uručena kasnije. Od 1988. do 1992. godine društvo je vodio profesor Ivan Janko Vodopija, dugogodišnji voditelj epidemiološke službe Zavoda za javno zdravstvo grada Zagreba, danas Zavod dr. Ante Štampar, vakcinolog međunarodnog ugleda, otac zagrebačke sheme postekspozicijske zaštite od bjesnoće. Zahvalnicu će primiti sin Drago. Poslije profesora Vodopije do 2001. predsjednik Hrvatskog epidemiološkog društva bio je primarijus Željko Baklajić, znanstvenik na polju antirabične zaštite, uz to ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo grada Zagreba i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Primariusa Baklajića 2001. naslijedio primarius Borislav Alera, epidemiolog Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, istraživač endemske nefropatije i prirodno-žarišnih zoonoza, nositelj nadzora nad zaraznim bolestima u Hrvatskoj, nacionalni focal za međunarodne zdravstvene propise IHR 2005. i njihov sukreator. Predsjednik je bio do 2010. godine. Također ćemo, kao što smo rekli, davati zahvalnice i tajnicima Hrvatskog epidemiološkog društva. Evo ga molim profesor dr. Dinko Punterića da se pridruži ako ovdje. Sljedećeg predsjednika u ovom vremenu od 2010. do 2014. ćemo ostaviti malo za kraj, dakle šećer dolazi na kraju.
a 2014. i 2015. društvo je vodio prvi dopredsjednik istaknuti epidemiolog Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo dr. Bernard Kajić, stručnjak za epidemiološku vakcinologiju, aktualni nositelj diplomacije Preskočio sam bio tamo tajnicu također Hrvatskog epidemiološkog društva, primariju s doktoricu Tatjanu Nemir-Blažić. Također pozivam još jednu tajnicu, primariju s doktoricu Ivu Pen-Novosne, da nam se pridruži. Od 2010. po prvi put žena postaje predsjednica društva. Riječ je o poznatoj stručnjakinji za legionarsku bolest, ekspert za cjepiva i masovno cijepljenje, voditeljica službe za epidemiologiju zaraznih bolesti Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Te godine društvo dobiva je svoju prvu sekciju za epidemiologiju kroničnih nezaraznih bolesti. Naravno, riječ je o profesorici doktorici Iliđani Novak.